Iskreno, mislila sam da će biti teško govoriti djeci o Srebrenici na historijskom času koji je Bosanska etnička škola odlučila održati prije 7 dana u spomen palih žrtava Srebrenice, tog zlokobnog 11. jula 1995. jer su naše rane još uvijek svježe i nakon dugih 25 godina. Ali bez riječi mržnje, bez riječi o osveti, zvjerstvima, oni su se razumjeli. Kroz prizmu njihovih nevinih dječjih očiju i srca, kroz prizmu cvijeta, simbola Srebrenice, kroz boje nevinosti i nade, kroz poruku da se ne zaboravi, da se nikada ne ponovi Srebrenica 11. jula 1995. godine. Taj stravični čin kada je ugašeno 8372 života i, dragi slušatelji, kada sam napisala na tabli tu brojku, oni su mi rekli nemojte zaboraviti i dodati 3 tačkice jer se tijela još uvijek pronalaze. Toliko o njihovom razumijevanju, njihovoj inteligenciji. A ja ispred sebe za ovu priliku imam srebrenički spomenar. Mnogi od vas, dragi slušatelji, će znati o čemu se radi, a za one koji ne znaju, ja ću kratko objasniti da se radi o projektu koji je napravljen prije 5 godina u Sidneju od strane izdavačke kuće ABBH Amanet u Sidneju, dakle, u kooperaciji sa Australijskom unijom bosansko-hercegovačkih asocijacija i bošnjačkim radijem Most. Tu ćemo naći pregršt poezije o Srebrenici, najtananijih izražaja, dosta proze, a dosta i istinitih svjedočanstava i zapisa, oni koji su to preživjeli, oni koji su bili svjedoci toga genocida ili njihovih najmilijih koji su imali mogućnost da zapišu, da stave na papir osjećanja i iskustva tih koji su bili svjedoci Srebrenice 95. 11. jula. Naša sugrađanka Suada Kulenović, dakle gospođa koja živi u Sidneju, napisala je, obratila se Europi direktno: evropska sramoto nikad ispravljena, nikom ponovljena, imate li imalo savjesti cijelom svijetu istinu kazati, o Bosni pričati, a istina ova dušu bi nam smirila, ljutu ranu ublažila. Istina. Ona nam je najpotrebnija. Dok Mirsad Kadić, dok piše stihove o Srebrenici, kaže: stani pa pođi, pa opet stani, razgledaj dobro okoliš svoj, razmisli ponovno šta se sve zbilo, upitaj gdje su ti babo i brat tvoj. Zastani opet, pa prisjeti se zadnji put kad zovnu te tiho, kao da htjede da ti kaže samo: zapamti, brate, šta se zbilo. Lutaju misli i ne znaš kud ćeš, ni brata nemaš, ni babe tvog, ni jednog muška u rodu nemaš, ostao si sam od roda svog. Podigni glavu u molbi Bogu, sinova da ti dadne bar 5, pa čuvaj zemlju mezarija njena, jer dušmanin može doći opet. I nemoj, brate, smetnuti suma, kad na rukama bila je žica, pa kazuj djeci da dobro pamte, da krvava je bila Srebrenica. Godine idu, sjećanja bole, svoji se lahko ne zaboravljaju, rane duboke i vječne zauvijek tragove ostavljaju. Ovi stihovi su zapisani u Sidneju u maju 2005. godine. A evo tu je i pismo mladića koji je ostao bez oca i djeda, Adnana, unuka anonimne prijedorčanke koju su ubili muža i sina. S nenom sam, koliko je to bilo moguće jer uglavnom šuti i muči svoju muku, pokušavao više puta govoriti o oprostu o kojem se govori od rata na ovamo. Jednom je rekla: oprostila bih ja da se pitam. A kad sam je iznenađen
Priupitao, kako to da se ne pita, objasnila mi je. Bog se pita, sinko, i malo tu moja riječ nešto znači. A on je ljudima naredio da ne ubijaju. Oni koji su ubili tvog oca i didu nisu to poslušali i njemu će na istinu. Moja neopisiva čast je što se i poema Heroina koju sam napisala 9. juna 2015. godine našla u ovom spomenaru. Najljepšu pjesmu bih htjela napisati da ublažim tugu u njenim očima, da smirim drhtaj njenog tijela, da pružim melem njenim ranama. Kako da je utješim lijepim riječima, da ne uvrijedim uspomene, da ne oskvrnem jecaje, da ne dotaknem vječno svježe ožiljke. Hoće li osjetiti moju sućut, iskreno majčinsko suosjećanje, da mi ne zamjeri strah od gorkog pelina njenih jutara, da je ne zaboli moja nemoć, da joj olakšam, da joj ne zasmeta jeza moga bića zbog krajnje granice patnje koju je dosegnula. Ali kao kćerka, majka, kao sestra, ja osjećam vječnu istinu. Ona će razumjeti, jer slomljene duše razumiju najbolje. Ona će razumjeti, jer oni koji su dotakli ponor vide dalje i jasnije. Ona će razumjeti, jer oni nevini a stradali poznaju cijenu pravde i najviše milosti daju. I zato te samo čvrsto grlim u mislima, bez jedne riječi, i šaljem ti svoju ljubav, heroino naša, majko Srebrenice. A kao što rekosmo, ljubav i istina. Istina je najvažnija. Hasan Biščević je napisao, čak i najdublje zakopana, pa prekopana, spaljena i raskomadana, vrtačam razbacana, proklijat će jednom i niknuti, te se gola ukazati nevjernima, jer, kao što je dobro znano, od davnih davnina vazda se ukazivala, makoliko se krila. Pa neće biti druge, već da o zlu počinjenu prozbore oči njine i uši i one njihove debele kože što su vjerovale da se vječito može nekažnjeno. I na kraju zaključila bih sa riječima Seada Omerovića, koji kaže, a treba pričati. U razgovoru s preživjelim Srebreničanima stekao sam utisak da većina njih izbjegava pričati o stradanju svojih najbližih u vremenu od 1992. do 1995. godine, jer time oživljavaju stare rane, ponovno preživljavaju potisnute traume i stanje neizmjerne patnje koju žele zaboraviti. I ovdje, na kraju svijeta, 20 godina poslije imaju noćne more. Tek rijetki skupe snage, progovore ili zapišu svoja bolna iskustva. Ali usprkos bolu koji i danas traje, treba pisati, jer duboko vjerujem da treba ostaviti poruku generacijama koje će doći poslije nas, a sve u dobroj želji da se zločin ovakvih razmjera ne desi i njima. Nikome. Treba ostaviti neizbrisivo svjedočenje o 8372 ubijena čovjeka koji nisu imali sreću da se izvuku iz okruženja, a dželati nisu imali milosti, jer, kako reče Avdo Huseinović, šutnja je veliki neprijatelj. I zato, dragi moji slušatelji, gdje god da se nalazili 11. jula, ostanite na jedan trenutak sami sa sobom. Zatvorite oči i u svome srcu najglasnije što možete recite jedno veliko ne svemu što je pogrešno, svemu što je nečovječno, svemu što je nehumano. Svako dobro do sljedećeg slušanja.